بسم الله الرحمن الرحيم سيمن الله سبحانه ملستيو سميلوس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل قاف كروبا قل يا يا دجنة مد منفصل Ili medol džajz, možemo i kraljak na dvije ili na četiri. U ej, bar Vrh jezika je na donjem, donjem dole, je li tako, u donjem korijenu se kutića, sredina je podignuta. Ne smije jezik, sredina jezika previše da bude blizu nepceta. Jer je tu ishodište harfa šin, a šin nosi svojstvo vazduha pa se može tesiti na ja vazduh kao kulije, ej, ej, ej aj eha lkafun koristimo na damu le er medu to jeste med koji se dja izrazilaze učinjaci da se može kratiti dvije, na četiri slučaju po kraju je to hafsa bolje da se izgovara na četiri e, kako ga uočiti? kada imamo jednoj dužini je li tako u jednoj riječi dužina a na drugoj riječi počinje hemze onda je to medul fasil. Ako u jednoj riječi ima i dužina i hemze, onda je to medul tasil ili obavezni. Le, a a. ne prekidati glas zato što je ajn od svojstva nije. Ne smije biti a budu. E, a, a. a budu te, budu Ne smijemo spajati usne prilikom stajanja na nunu. Da ne bude mim. Me te budu nuna sakina abidun, a, tum naje bidu. idu nije tume aje tum ne bude opet kalkalu na kraju ene ovaj krug je li ili uh, nula kao da nam poništava Oništava nam elif, nije ena, nego je ene, abidum. Ovdje spajamo na mim. Abidum, abetum. Ovo je, jeli, idramu teđani sejn. Idram koji dolazi uh, sa istog ishodišta harfa, vidimo da, ali ta, međutim, drugačiji, sam, drugačiji su svojstva i mi prelazimo u ovom slučaju na ta, na harf koji na sebi ima nešto da rekete abetum. Wala an, opet ihva, an en, je entum. Ne držimo jezik zalijepljen za, za nepci, nego je dole. En spava. En, imamo kemel kem, kem mu kem. Imamo dopunjavanje i podpunjavanje, pod, pod, podpunjavanje vezan za, ich, za gunne i za nosnu šupljinu i usta. Vole entum abidu nema bude. Lekum dinukum, pazimo ovdje mim kako izgovaramo. Lekum dinukum ve. Da ne bude lekume dinukuma. I pogotovo kad ovdje dinukum dolazi na vav koji je sa fethom, a mim sa sakinom. A mim i vav su M, v, usne usrednji harfovi. Da ne bude spajanje, da bude lekum dinu kumwe, gdje je mim izgubio se. Zašto? Zato što nismo se zadržali kroz gunne na njemu. Lekum dinu kumwe din.